Danas će prilikom izglasavanja novog ministra poljoprivrede i šumarstva vladajuća većina, a time i Vlada Republike Hrvatske, ovisiti o ovoj ruci. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege. Hrvatska je mlada demokracija i Hrvatska je u zadnjih 34 godine svoje samostalnosti imala svojih uspona i padova. Tako i u politici. Međutim, očekuje se da nakon 30 godina višestranačja podignemo standarde i u samoj politici. Nažalost, ti standardi iz godine u godinu bivaju sve niži. Već je postalo uobičajeno da se ministri mijenjaju kao na tekućoj traci zbog sumnje na korupciju, da se uhićuju tijekom svog obnašanja mandata, ali danas ćemo očigledno dotaknuti novo dno u hrvatskom parlamentarnom životu. Naime, danas će prilikom izglasavanja novog ministra poljoprivrede i šumarstva vladajuća većina, a time i Vlada Republike Hrvatske, ovisiti o ovoj ruci. Ovisit će o jednom revolverašu, o osobi koja u slobodno vrijeme puca vatrenim oružjem za koje nema dozvolu, koja u slobodno vrijeme to vatreno oružje daje maloljetnicima. Kako je vladajuća većina nisko pala? Da ovisite o osobi koja je očigledno počinila niz kaznenih djela. Pa zar imalo vi vladajući razmišljate koju ćete vi danas poruku poslati hrvatskom društvu? Da je normalno da se puca vatrenim oružjem? Koju ćete poruku poslati hrvatskoj mladeži kada imamo sve više nasilja u hrvatskim školama? Da je normalno da netko ponese oružje u neku osnovnu ili srednju školu pa da se malo igra s njima? Kad to može jedan ministar dojučerašnji ili saborski zastupnik kome ovisi Vlada Republike Hrvatske, zašto ne bi mogao neki običan čovjek? Ovo je čisto licemjerstvo. Jer što je bitno? Bitne su samo fotelje. Bitna je podjela plijena. Imamo šizofrenu situaciju da se dva partnera koalicijska koja se očigledno ne mogu organski smisliti drže na vlasti samo da bi podijelili funkcije i fotelje. I preće preko svega. Je li bilo korupcije kod Beroša? Preće preko toga. Je li bilo pucanje kod Abre? Preće preko toga. Na šta smo mi spali kao država? Imamo osjećaj kao da živimo u Bangladešu, u nekoj srednjoj afričkoj državi ili u južnoj američkoj državi gdje postoji spreza mafije i države, a ne u uljuđenoj zemlji Europske unije. Nalazimo se u jednoj nenormalnoj situaciji u 2025. godini. Hvala vam lijepo. 8. rasprava, poštovana